Dragi gledatelji, srdačno pozdrav iz emisije S povodom. Prije nekoliko godina bijaše isto emisija S povodom. Od tada se napunilo okrugli 70 godina života moga današnjega gosta. Zadovoljstvo mi je u studiju pozdraviti člana Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u BiH, gospodina Šimuna Musu. Dobrodošli. Dobar večer. Hvala na pozivu. Pozdravljam sve gledatelje i vas ovdje. Hvala i vama. Rekoh 70 godina života, a neću reći koliko godina karijere, jer teško je zapravo reći kada čovjek miruje, čini mi se da vi i dalje doprinosite i na neki način stvarate. U utorak i na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru bio tom prigodom i znanstveno-stručni skup. Drago mi je bilo vidjeti puno mladih ljudi. Evo, hvala što ste pokazali zanimanje. Gledajući i ovaj znanstveno-stručni skup koji je posvećen obilježavanju mojih 70 godina i kad već spominjete pa da to bude ko pol nehote i 45-6 godina radnoga staža, je li tako? Da, izabrao sam Filozofski fakultet jer sam tu uglavnom radio i bio u radnom odnosu. Pa stoga je bilo relativno dosta mladih ljudi, ali bilo je i onih moje dobi pa i starijih, mojih kolega. Bili su tu doktorandi moji, njih 8, kojima sam ja bio mentor na doktorskom radu. I sve u svemu oni su govorili o mome radu, o mome djelovanju, o mojim knjigama i izvornim znanstvenim, preglednim, stručnim radovima i tako dalje. Tako da mi je bilo zadovoljstvo s njima se taj dan družiti, pa im se i ovom prilikom zahvaljujem i njima i svojim kolegama koji su također dali obol ovome skupu. Evo, iznenadim sam se, bilo je tu zanimljivih lica i imena koje inače poznajemo u javnosti, kojima ste vi predavali. Bili ste na neki način i mentor, suradnik. Razmišljam, što čovjeka u nekim godinama kada ste vi krenuli u svoje školovanje, tada netko se i nije školovao. Dobro je bilo ako završite osnovnu školu. Što je mladoga Šimuna Musu odvuklo prema tome da ide u više obrazovanje? Je li to bio poticaj iz obitelji ili je to bila iskra u vama koja vas je evo odvela do statusa akademika? Vjerujem da ćete se sa mnom složiti. Što bismo trebali reći, da je skup bio organiziran od strane Sveučilišta u Mostaru, Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Bosni i Hercegovini i Filozofskog fakulteta. Hvala im na tom prinosu, a ovo pitanje koje ste sad postavili, možda bi mogao odgovoriti na ovaj način, da mi je probudio volju za učenje, za znanost, ako hoćete, možda tako ne izgledam, ali i, bar sada, ali i za horizonte fizičke kulture i glazbe, moj nastavnik iz Černa, Mate Petrušić. To je bio jedan doista izniman čovjek, izniman nastavnik, koji je donio, vjerojatno, i prvu loptu u brotnju. Pa možda prvu i u Hercegovinu. Da, on je sudjelovao u više boju na razini Jugoslavije, dakle, 9 oboje je to bio zapravo, 9 disciplina. Na Balkanijadi je sudjelovao i pobjeđivao, nije nikad doprao do olimpijade, ali kao takav koji je nama predavao tjelesni odgoj, njemački jezik i glazbeni jezik, glazbenu kulturu, svirao je violinu, ali neke druge instrumente, pridonio je puno mojim interesima, ali i mom znanju nekom početnom, kojega sam htio usavršavati, razvijati. Često se opet sa njim družeći, sve do njegove smrti, dakle, uvijek je otvarao neke nove zrenike, nove želje, nova htjenja, a često bi u svom cinizmu, ironiji kazao: a moj Šimune, mene će samo upamtiti po tome što nisam redovno brijao,
i što se nisam nikad ženio. Evo, sve da su ga i po tome samo upamtili, čini mi se da taj čovjek ne samo što je posjedovao znanje, nego je znao prenijeti znanja, to je ključno. Da, on je živio, možemo to tako zaključiti. On je živio za mlade, on je živio za nastavni proces, za učenje, pokazivanje. On nije puno pričao o predavanju. On je živio školu, on je živio nastavu i kao takav mi smo mu vjerovali i zapravo on nam je bio već tada uzor u mnogim stvarima. Njegova iskrenost je pjenila, a ne njegovo uvjeravanje kako je on dobar. Nikada on o tome nije pričao. Samo se kratko nadovezati, jedan moj poznanik također, čovjek 60 plus godina, uvijek se voli družiti s mlađima, kaže mene zanimaju mladi umovi, ovo ostalo sve znam. Vi ste otišli na dalje školovanje, put vas je vodio to, kogod zavjeri vaš životopis može znati, od Zadra pa natrag ovdje u rodni kraj i tako dalje. Zanimljiva su imena koja su vas dalje obrazovala. Vidio sam recimo Ivo Frangeš. To su ljudi koji ipak nešto znače u hrvatskoj znanosti. Da, moram reći i gimnazijsko obrazovanje u Ljubuškoj gimnaziji koja je bila, ja tako mislim, usuđuje se to i reći sada i ovdje, jedna iznimno kvalitetna gimnazija. Imala je 10-12 ljudi, to sam već neki dan rekao u razgovoru sa novinarima. 10-12 ljudi koji su se natjecali ko će bolje održati predavanja, ko će imati bolji uspjeh u školi, govorimo u razredima. Godinama. Govorim tamo kad sam imao, dakle, 16 godina, 17, 18 godina, 19, to je bilo školovanje u Ljubuškom i imao sam sreću da mi predaju ljudi, njih 10-12, bilo i oni koji nisu bili takvi, bilo i njih 20 koji su sve skupa predavali, ali njih 10-12 je bilo koji su se natjecali ko će nam više pridonijeti u znanju, u oduševljenju nastavom, u obrazovanju uopće. I onda bi nas često pitali, a bili su možda 5-6 godina stariji od nas u prosjeku, kao mi smo bili recimo maturanti ili vice maturanti, oni su bili mali profesori, puni snage, puni volje, puni ljubavi prema onome što rade, puni domoljublja, i to su nas poučavali, pogotovo ovi na hrvatskom jeziku, povijesti, književnosti i tako dalje. I mi smo svi nekako u toj gimnaziji stasavali rastući u oči hrvatskog proljeća za cvat. Kada smo u studentskim danima doista i na određen način dali prinos tome, rekao bi, razdoblju, svjetlom razdoblju našoj povijesti. Spomenuli ste da je tada Ljubuška gimnazija imala entuzijastične profesore. Kada ste prešli u Hrvatsku, i mogli ste tada možda i napraviti jednu malu usporedbu gdje smo u odnosu, primjerice, na tada neka središta, Zagreb, Zadar. Je li se vaše znanje koje ste donijeli iz svog kraja moglo mjeriti s ostalim učenicima koje ste susreli na svom fakultetskom obrazovanju? Onim elementima što sam govorio za Čerinsku osnovnu školu, bila su ova 2-3 predmeta koje je izvodio profesor Petrušić, po kojima smo se u pozitivnom smislu razlikovali od prosjeka u Ljubuškom. Mi smo i tada u Čerinu imali sve sprave za gimnastiku. I švedski sanduk, i kozlić, i konja, i karike, i vratilo. Sve smo tada imali učitelju jer je on to sve dobro poznavao i na to je dobro radio. Kad smo došli u Ljubuški, ne bi pretjerivao, ali smo mogli biti iznad prosjeka, da ne kažem neke određenije stvari o tome. Znači, profesorica Blaženković, neću dulje ga spominjati, pa i profesori hrvatskog jezika i tako dalje, govori o onome što sam ja studirao. Oni su nam ranije, dakle u srednjoj školi, tako predavali da nas u 4. razredu gimnazije nisu nikad ispitivali u okviru redovite nastave, nego uvijek ili u predsatima ili poslije nastave. I smo stekli određena znanja u toj gimnaziji.
a profesorica radila bar duplo više nego je bilo u rasporedu sati. Mi smo došli jako spremni, a upisao sam hrvatski jezik, književnost i filozofiju, i mi smo mogli doista nastaviti školovanje kao primjerni studenti, da kažem, evo, na uopćen način, da ne pričam puno i podrobno o tome. Mi smo bili spremni, dakle, u pravom smislu studirati, i što se vidjelo i na našim ocjenama, a i na našem trajanju studija. Da. Medijski život je uvijek takav da je vremena malo, tako, nažalost, i mi ne možemo u ovoj emisiji proći sve teme, ali ne bih htio da nam jedan pojam o kojem smo razgovarali prije emisije promakne, a to je strpljenje. Zabaviti se hrvatskim jezikom, zabaviti se proučavanjem nečijih književnih dijela, povijesti, umjetnosti, književnosti, što god, treba jako puno strpljenja i jako puno koncentracije. Da. Znamo, ne treba ponavljati da danas toga nemamo, pogotovo mi mlađe generacije. Je li vama to bio problem u onim novim, kako bi to kazao, novim generacijama studenata, zapaliti im iskru, ona koja je vas vukla, tako reći, u obrazovanju, da oni nastave, neće naravno svi biti isto zainteresirani, ali da se odabere par zainteresiranih pojedinaca koji će imati ono, da, opet da, se vraća strpljenje. Hvala vam na tome pitanju, jer doista bih to mogao reći kao posljedice svoga iskustva, kao neka zaključak, kao opomenu, kao memento svojevrstan. Sada, suvremeni način života, ti svakodnevni kolopleti, nemiri, uzrujavanja, obveze, a svi smo na određen način utopljeni u taj mentalitet stjecanja, ne dopuštaju svi ti čimbenici zapravo da čovjek gleda malo skladnije, malo staloženije, malo promišljenije na svijet oko sebe, a pogotovo ne gleda, nažalost, zbog svega toga malo strpljivije, malo dosljednije i malo više na sebe i u sebe. Nestalo je, kako rekao ste, strpljivosti, a bez strpljivosti nema rada, pravoga rada. Kad je nestalo strpljivosti, ja bih to smio reći, nestalo je pravih obrtnika, majstora. Ne može jedan filigranist dobro raditi, ne može jedan ni tkalja, ni vezilja, ni krojačica dobro raditi ako nije strpljiva. Ne može ni majstor, stolar dobro raditi ako nije strpljiv. To je pretpostavka dobra rada. A čovjek vrijedi onoliko koliko je sposoban obaviti svoj posao, koliko je sposoban ostvariti nakanu. Dakle, stolar, recimo, u Japanu, to je istočnoj filozofiji, recimo, u istočnoj kulturi, čovjek vrijedi onoliko koliko vrijedi njegov proizvod. On je čovjek koliko je dobar u onome što radi. Da ne bi... To bi trebalo biti svakako i u nas, jer čovjek, za razliku od nižih bića, dakle od životinja, radi, a rad je svrhovita djelatnost. I najbolji majstor može se posramiti, najbolja, kako rekao, vezilja može se posramiti onoga pauka što plete mrežu tamo u kutu, da bi, ali on plete mrežu po nagonu, po instinktu, a ne kao racionalnoj osnovici. On da preživi, da se uhvati muha, plete mrežu, a najgori graditelj, najgori majstor, kad radi, zna šta radi, on ima svrhu. Dakle, rad je svrhovita djelatnost kad se radi o čovjeku, a niža bića, velim, održavaju naglo. Dakle, moramo to razlikovati, pa bismo možda u tom slučaju, kad bismo tako doživljavali rad, malo kvalitetnije radili, a bi se više cijenili pod svojim rezultatima rada, što je također zanemareno u suvremenom svijetu, upravo zbog toga što se ne cijeni koliko je sposoban čovjek, koliko zna čovjek, koliko je njegova bit jaka, nego po tome koliko ima, koliko može potrošiti. Dakle, taj mentalitet stjecanja, koliko god zapravo bio sve prisutan, on i koliko god bio nezaobilazan,
on mora biti predmet naše kritike i mi sami moramo se samokritički odnositi, dakle, i prema sebi, a tek onda prema drugima. Ne možemo mi druge kritizirati, imamo pravo, ako nismo mi sebe na određen način ukrotili i ako nismo sebe zapravo učinili skladnijim osobama. Upravo sam se na to htio nadovezati. Sve polazi od pojedinca. Evo, narav novinarskog posla je takva da često ne trpi, nažalost, strpljenje, ali ja neću preći u one uopćene kategorije kao današnje generacije. Da. Opet se vraćam, polazi sve od pojedinca. Koliko ste vi zadovoljni svojom ulogom na sveučilištu, koje, naravno, drago nam je što ga imamo i uvijek može i treba biti bolje? Kada pogledate malo u svoju retrospektivu. Sveučilište je najsvjetlija točka u novijoj povijesti Mostara i Hercegovine, pa i Bosne i Hercegovine, jer tako mogu reći Bosne i Hercegovine, jer ovo jedino sveučilište na hrvatskom jeziku. Prije rata smo imali 2-3 tisuće studenata u cijelom Mostaru na sveučilištu Džemal Bjedić, a danas imamo i sveučilište Džemal Bjedić, ali i sveučilište u Mostaru koje radi na hrvatskom jeziku i ima preko 12.000 studenata. Na Džemalu Bjediću sigurno da ima sve skupa, vjerojatno imamo u Mostaru 15-16.000 studenata. No. Dakle, a na ovome gdje ja radim, na sveučilištu u Mostaru, koje djeluje na hrvatskom jeziku, kao službenom jeziku, jedinome u BH, imamo preko 12.000. Dakle, ovo sveučilište ima vrlo veliku zaslugu u onome što je prošlo. To je prošlost od 90. godina kada je formirano do danas. Ima vrlo snažno uporište u današnjem životu i ima zapravo, dakle, kao izraz današnjeg života, ima vrlo veliku zadaću, bitna ostvarenja. Možemo reći i odgovornost. Odgovornost prije svega, dakle, a onda i doista velike zahtjeve, snažne zadaće, odgovornost, poglavito, kako rekao ste, za ono što slijedi, za budućnost. Dakle. U svakom slučaju moram još dodati tome da je ovo sveučilište obnovljeno, prošireno, kako rekao, tu je puno toga uloženo u tih 30 godina i zapravo to je jedina, da ponovim, jedina, možda drugim riječima bih kazao, jedina supstanca optimizma u novije vrijeme u Mostaru i Hercegovini. Kod nas odjeraju mnogi studenti, u jednom dosta velikom broju, od Dubrovnika do Makarske, ali i iz drugih krajeva Hrvatske. Normalno, kod nas studira većina studenata iz naše države Bosne i Hercegovine, pogotovo oni koji hoće studirati na hrvatskom jeziku. Znači, i u nacionalnom, i u jezičnom, uopće u identitetskom smislu, ovo je sveučilište presudno, a onda svakako i u razvojnom, i u znanstvenom, i u obrazovnom, i u svakom drugom smislu, ono je jedan nositelj svih onih pozitivnih stremljenja kojima se okrećemo u budućnosti, a ovaj znak sum, želim i to objasniti, možda sum znači sveučilište u Mostaru. To znači samo po inicijalima sveučilište u Mostaru, sum. Ali ja bih rekao još nešto. Možda ljudi o tome nisu razmišljali. To sam neki dan zapisao negdje. Sum je prezent glagola biti na latinskom jeziku. Sum. Tako je. Sum znači prezent. I inače se u latinskom jeziku, kao što i znate, glagoli navode u prezentu, infinitivu, što je ovdje esse, dakle sum esse, i perfektu, participu perfekta, sui. Sum esse fui znači biti. Biti. Esse znači biti. To je infinitiv. Esse. Slučajno ili namjerno, lijepo. Dakle, kako god bilo, treba to sum širiti, afirmirati, jer sum zapravo je bitna riječ u rečenici cogito ergo sum, to znači, to je Descartov prvi princip filozofije,
Dakle, kogito, mislim, dakle, jesam. Mislim, dakle, postojim. Dakle, kogito, ergo sum. Dakle, Descartes je novijeki filozof, predstavnik racionalizma, ali on predstavnik i novijekovne filozofije, novijekove znanosti. On je bio i matematičar i fizičar, pogotovo velik znanstvenik u području geometrije i tako dalje, filozof svakako, i njega će u novijekovnoj znanosti, filozofiji i kulturi slijediti ne samo njegovi nastavljači racionalisti, nego i empiristi. Tako da se ovaj naš sum kao bitan i nezaobilazan znak ovoga prvoga principa filozofije, cogito ergo sum, pokazuje tako da zaziva jedan kategorički, etički imperativ, kako bi kazao Kant, zaziva nam da se malo zagledamo u to sum, jer nas opominje, mislim, dakle jesam, opominje nas onim što je sve pridonio Descartes i ovaj princip novovjekovnoj misli, a mi valjda pripadamo tome novovjekovnom stremljenju. Stoga je ta poruka vrlo značajna za ovo sveučilište, pa bih volio kad bi i dionici, odnosno sve sastavnice sveučilišta i samo sveučilišta i uprava sveučilišta i mi svi, poglavito studenti, malo više mislili i osvrtali se na ovu opomenu, na ovaj memento cogito ergo sum. Jer taj stav je takav da je prestao svaki oblik skepticizma, jer je ovaj stav cogito ergo sum toliko jasan i razgovjetan da se više u njega ne može sumnjati. Dakle, treba početi od sumnje, ali treba doprijeti do spoznaje, do istine u koju se ne treba sumnjati. To nas uče mnoge egzaktne znanosti, to nas uči filozofija, to nas uče mnoge stvari, a nezaobilazna istina, supstancija apsolutna. Dakle, znamo da je na visinama u području onostranosti. Igrom životnih prilika nisam nikada bio dio Mostarskog sveučilišta, ali kada zbog posla dođem tamo, vidim puno mladosti koja je ušla u nastavni kadar. Vjerujete li u njih da mogu biti nositelji kvalitetnog obrazovanja? Bili ste naravno evo, i dio i akademske zajednice, bili ste i u političkim procesima. Ne treba uopće napominjati da nam treba obrazovanih ljudi koji znaju svoje znanje aktivirati i pravilno ga upotrijebiti. Pogotovo u našem hrvatskom korpusu, jer čime se možemo boriti osim znanjem? Da, zahvaljujući mome sveučilištu, ja nisam prestao ni ću ikad prestati biti dionik sveučilišta, jer sam ja profesor emeritus. Da. Ima nas nekoliko. Ja sam sada sa filozofskog fakulteta. Evo, živ i prilično zdrav. Profesor emeritus, a profesori emeritusi imaju pravo djelovati i trebaju djelovati i na poslijediplomskom studiju i u mnogim projektima i u povjerenstvima i tako dalje. Tako da ja nisam otišao sa sveučilišta, niti ću, bar tako misli, dok mogu, ići sa sveučilišta. To je jedna stvar. A druga stvar, intelektualni rad nije baš uvijek određen godinama starosti. Dakle, neka sam iskustva stekao, kao i neka znanja. Tako da mogu djelovati, raditi, pisati, poučavati i tako dalje, što mi zapravo znači puno u životu. Pogotovo je bitan, kako ste me i pitali, pa nisam to baš odgovorio, rad s mladima je onaj oblik koji osvježava čovjeka, koji rekreira, dakle ponovno rekreirati, ponovno stvarati, rekreirati, ponovno stvara nove stanice, nove vitalitete, novu snagu vam daje rad. I to je bitan uvjet zapravo zbog kojega isplati se stalno raditi, obnavljati se, učiti, savladavati prepreke i tako dalje, jer vas to, kako rekoh, snaži, to vas krijepi, to vas na određen način tjera, pogotovo u onom pravcu što očekuju mladi, a mladi su ipak, koliko ja mogu suditi po svome iskustvu i rad s njima, ono najljepše čovjeku može dogoditi. Dakle, ti mladi
prate vas kad pričate, kad im predajem, prate me. Ja svaki dan ponovo imam jasan dojam, pa čak i spoznaju svojih napora, svojih, imam pred sobom vidne rezultate. A nemate više veće radosti od tih rezultata koje vidite, a oni su doista takvi da pokažu svojim reakcijama, svojim odgovorima, svojim upitima, pogotovo rezultate našega rada, a onda i, kako rekao, svoja znanja, svoja razmišljanja, svoja stremljenja i slično. Dakle, rad s njima je ono što čovjeka drži u ovome poslu, što čovjeka snaži i što ga zapravo potiče optimizmom. Kazali ste dobro malo izići iz rutine, bez obzira koliko godina predajete, uvijek neku novu iskru malo baciti u predavanje. A na kraju ovoga razgovora vezano uz, ajmo reći, područje hrvatskog jezika, one autore koji su stvarali na hrvatskom jeziku, jeste li se vi osobno, tako kažem posebno, zaljubili određenog književnika, pjesnika, da vam je ostavio trag, ne samo ono da ste ga proučavali profesionalno, znanstveno, nego da je postao privatno vaš vinjerik, bilo da imate uvijek njegovu knjigu u svojoj kolekciji, da. Bilo da ćete u nekoj prigodi odrecitirati nečiju pjesmu. A puno vam je tu pitanja za jedan sat, a kamoli za 5-6 minuta. Da, ali je s pravom postavljeno to pitanje, svakako, jer to mi je posao. Ne bi se usudio reći koji je najveći književnik, ali je meni posebno prirastao srcu A.B. Šimić, pa i Tin Ujević, ali prozaika je Jozo Laušić, koji je napisao Kostolomi, Klačina, Bogumil i tako dalje. Od pjesnika još bi mogao dodati Frajanka Bubala, u prvom redu, Frajanka Bubala, Vojka Sušca i još neke. Međutim, A.B. Šimić, kako rekoh, je bio tema moga maturskog rada, moga diplomskog rada i tako dalje. A i danas pišem ponešto o Antonu Branku Šimiću. U zadnje vrijeme sam pisao pjesnik likovnosti o likovnoj umjetnosti. Mnogi ne znaju da je on preko 30 eseja, zapis, osvrta napisao o likovnoj umjetnosti. Dakle, kao mlad čovjek, 20-godišnjak je dobro razumijevao, snažno osjećao likovnost ne samo svoga doba, ne samo dakle likovnost ekspresionizma, nego i likovnu umjetnost tradicije je poznavao, a poznavao je osim Hrvatske i likovnost susjednih naroda, a pogotovo njemačkog govornog područja i književnost i likovnu umjetnost. Lijepo začuti nepoznate detalje o poznatom čovjeku. Dakle, pisao sam o njegovoj likovnosti, koliko je imao snažan dakle, senzibilitet za slikarstvo i koliko je znao o slikarstvu. Tako je svakoga proljeća imao svoje tribine, pa je znao i udariti na tamo neke akademike, neke profesore koji su govorili o nekim slikama i na tim izložbama slika što se zbivalo, pa bi oglasio se novinama vrlo oštro, satirično, o njima da pričaju samo ono što oni znaju, a ne ono što vide na zidu, a što su trebali pokazati i tako dalje, nego su se uokvirili u svoja znanja, bez obzira na vrijeme, prostor, okolnosti, bez obzira na ono zbog čega su došli na tu izložbu, pišući o ono što oni znaju, a ne ono što su trebali govoriti, pokazati i tako dalje. Dakle, bio je doista osebujan u svemu i kao eto, čovjek sa 27 godina umire, šteta da je to tako bilo, jel? Neizbježnost prirode, života je takva. Ali onaj, to je naš ponajveći pjesnik kojega doista
valja mladima pokazati, govoriti o njemu, da im bude poticaj u radu. Malo prije spomenuste rutinu. Rutina je krah. Opasna. Svake kreacije. Krah, smrt svakog rada. Rutina je možda postupak kojim se lakše obavlja nešto. Ali tu nema nikakve, kako rekao, kreativnosti, tu nema nikakve svježine, tu nema doista ničega što bi vas same koji tako radite i one koji vas slušaju, što bi pokretalo, što bi poživjelo i što bi bitno mijenjalo. A vas poznaja treba mijenjati. Mi svaki dan moramo sebe mijenjati. Mi smo u procesu, kako bi rekao Heraklit, u iste rijeke istupamo i nestupamo, jesmo i nismo. Sve teče, panta, rei, sve teče. I to je, dakle, prije 600 godina, prije Krista, rekao Heraklit, a to je kasnije govorilo niz filozofa koji smatraju da je gibanje, kretanje, da je dijalektika, bilo idealistička ili materialistička, ono što je svojstveno životu, što je svojstveno kozmosu, ali ta dijalektika se treba kretati po logosu. Dakle, logos je ta vrhunska sila, možemo kazati, logos je, kako bi kazao Aristotel, nepokretni pokretač koji sve pokreće, a sam je nepokretan jer je toliko visoko. To je, dakle, nepokretni pokretač ili Bog, čista forma kojoj sve stremi, kojoj je sve upućeno i na taj način se ostvaruje, dakle, entelehija, dakle, približavanje savršenosti. Sve je upućeno snagom logosa na savršenost i na sklad. Pa ovaj svijet, kakav je, bez obzira na nekakve teške momente u njemu, ovaj svijet nije kaos, nego kozmos. Dakle, red, svemir, kozmos, a ne kaos, jer postoji logos. Gospodine Musa, na kraju prigodnog i ugodnog razgovora želim zahvaliti na vaše vremenu. Prije svega želim vam zdravlje i uspjeh na privatnom, ali i na svemu onome što budete radili u svojim, niste kazali da ste u mirovini, nego emeritus, pa evo u svojim radnim danima. Da, evo, da, ne bih to ispustio. Ja sam u mirovini već 5 godina, ali radim u tih 5 godina i velim, koliko bude mogao, koliko budu zakonske i druge okolnosti opuštale, koliko budu moji mlađe kolege me razumijevale ili osjećale ili evo, dopuštale, ja ću toliko raditi, to bude mogao raditi. Hvala vam na pozivu i hvala vam na razgovoru. Poštovani gledatelji, bila ovo još jedna emisija s povodom. Nadam se da ste imali onoga strpljenja za ovih pola sata. Hvala na pozornosti i doviđenja.